Uređenje lokalne putne mreže je u vrhu prioriteta u općini Banovići kada su u pitanju kapitalna ulaganja planirana u ovoj godini. Za ovu namjenu u budžetu su osigurana sredstva u iznosu od oko 1.500.000 konvertibilnih maraka. Već su završeni radovi na dionici u naselju Nasubašić i mjesna zajednica Repnik. Dužina putne komunikacije je negdje 600 metara, vrijednost projekta je preko 100.000 konvertibilnih maraka. To je jedan od projekata koji smo planirali ove godine da radimo. Ukupno je planirano na području cijele opštine da se izgradi asfaltni puteva negdje na 17 dionica. U mjesnoj zajednici Repnik zadovoljni su dosadašnjom podrškom koju dobijaju od općinske vlasti jer je najveći dio planiranih infrastrukturnih projekata i realizovan. Završetkom radova na dionici u Nasubašićima danas je gotovo kompletna mjesna zajednica pokrivena asfaltom. Mogu da kažem za ovu podružnicu da je ovdje urađeno oko 4 km asfalta i da su 2 ulaza sa magistralnog puta, znači imamo 2 ulaza u selo, imamo kompletan kružni tok oko Nasubašića, oko kompletnog sela, znači 2 strane prohodno u selu. Završavajući ovog puta, znači ovu dionicu puta zatvorili smo što se tiče Nasubašića 100%. Pa imali smo problema kad su kiše jake, bilo i kanali su ovdje po sredini puta, nije se moglo hodati malte ne pješke, a kamoli s autom. Bilo je stvarno loše i to je to. Danas je ovo pravo veselje, slavlje, ovo je stvarno dobro. Posebno dobra stvar za mještane ove mjesne zajednice je da su svi završeni projekti finansirani iz budžeta općine bez učešća građana. Tako da smo možda jedinstveni u federaciji da na takav način se radi projekti po mjesnim zajednicama. Svi drugi, čujem, idu jedan na jedan, tako rješavaju nekakve probleme. Kod nas je tu bilo što da se radi, od vodovoda, od kanalizacije, od asfaltiranja puta, znači 100% finansira opština iz svog budžeta. Za kapitalne projekte u budžetu općine Banovići u ovoj godini planirano je preko 3,5 miliona konvertibilnih maraka. U narednim danima očekuju se radovi na asfaltiranju još jedne dionice i to u naselju Mrgan, mjesna zajednica Brezovača.